Koju će tko srednju školu upisati ovisi o ambicijama i sklonostima osobe, no u tome kao orijentir mogu poslužiti preporuke Zavoda za zapošljavanje. Svake se jeseni dio upisnih mjesta za pojedina zvanja otvara upravo po njihovim zapažanjima što je tržištu rada potrebno. Hrvatski zavod za zapošljavanje jednom godišnje provodi i daje preporuke za upisnu politiku u srednje škole. I dalje je naravno uvijek velika potreba za deficitarnih zanimanja u području graditeljstva, turizma, ugostiteljstva, isto tako u STEM području. Nakon što su zadnjih godina obrtnička zanimanja gubila na popularnosti, taj se trend u Hrvatskoj konačno preokreće, pa i obrtničke škole traže češće i više upisnih mjesta za svoje smjerove, a konkretnim mjerama motiviraju se učenici za obrazovanja za deficitarna zanimanja. Moramo istaknuti da smo primijetili pozitivne pomake, da je prisutan veći upis u obrtnička zanimanja i u tom kontekstu mi to podržavamo, ali isto tako Hrvatski zavod za zapošljavanje će uskoro uspostaviti, jer već jednim dijelom kroz protekle godine smo obrazovali negdje oko 23.000 osoba za takozvana deficitarna zanimanja, gdje smo utrošili negdje oko 230 milijuna kuna. A radi se o zanimanjima od graditeljstva, ugostiteljstva, učenja stranih jezika do prometnih djelatnosti u prijevozu, u prometu. I u tom kontekstu ćemo i nastaviti i dalje to financirati. A isto tako smo uveli i sustav vouchera za obrazovanje. Radi se o novčanim poticajima za one koji se prijave u procesu obrazovanja za zvanja u kategoriji zelenih i digitalnih vještina. Možemo isto izraziti zadovoljstvo da je do sada iskazan interes za 13.000 osoba. Odobrili smo skoro 11.000 zahtjeva i do sada smo utrošili negdje oko 12 milijuna kuna već utrošene u taj sustav. Važno je istaknuti da ima svoju to dinamiku, a vezano je za provedbu Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, gdje je predviđeno negdje oko 300 milijuna kuna za financiranje 30.000 osoba. I dok se tek očekuje odluka Ministarstva gospodarstva o eventualnim stipendijama za obrtnička zvanja u narednoj godini, na snazi je odluka po kojoj polaznici programa obrtničkih zanimanja u sustavu vezanih obrta imaju pravo na novčanu nagradu za rad u radionici, a koja se isplaćuje svaki mjesec u skladu s odredbama ugovora o naukovanju. Nagrada se isplaćuje u prvoj godini 10%, u drugoj 20%, u trećoj 25% prosječne neto plaće ostvarene u prethodnoj godini u gospodarstvu Hrvatske. Tako se kroz razne programe nastoji poticati stvaranje onih kadrova koji nedostaju i koje poslodavci trebaju, dok se ne osigura dovoljan broj domaćih, na radilištu će i dalje biti stranih radnika. Ovaj dio koji se ne može zadovoljiti na tržištu, domaćem tržištu rada, mi dajemo punu podršku poslodavcima u uvozu radne snage kroz testove tržišta rada i kod jednog dijela odobravanja radnih dozvola. Isto tako je Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za zapošljavanje donijelo odluku da nije potreban test tržišta rada u čak 45 zanimanja, gdje je dosta fleksibilan taj sustav, a mi smo svjedoci da su poslodavci 2016. 17. godine i 18. godine tražili takozvani slovenski model. Mi sad imamo još fleksibilniji i liberalniji model uvoza radne snage. Oni koji su završili školu i još traže posao trebaju proučiti mjere Zavoda za zapošljavanje prema potrebama za radnom snagom i trendovima koji su pozitivni. Nitko motiviran i minimalno kvalificiran ne bi trebao biti dugotrajno nezaposlen. Hrvatski zavod za zapošljavanje nudi čitav niz svojih usluga prema nezaposlenim osobama, od obrazovanja, od posredovanja za prema poslodavcima. Isto tako nudimo i usluge profesionalnog usmjeravanja. Imamo čitav niz alata koji se mogu primijeniti prema nezaposlenim osobama. Isto tako smo za dugotrajno nezaposlene osobe uveli program Plus, koji ćemo i dalje razvijati i pokušati aktivirati što veći broj osoba koje se nalaze na Zavodu za zapošljavanje. Međutim, isto je bitan faktor i taj osobni moment koji se nalazi kroz osoba, da se i oni aktivno uključe. U svjetlu spomenutog, naš sugovornik ističe kako su kretanja na tržištu rada pozitivna petu godinu zaredom. Imamo konstantan pad nezaposlenosti još od 2017. godine. Danas imamo ukupno na razini
Republike Hrvatske, negdje oko 106.500 nezaposlenih osoba. Zaključit se može kako će potreba za strukovnim zanimanjima uvijek biti jer su ona temelj vitalnog gospodarstva, ali može se reći da strukovna zanimanja prolaze značajne transformacije s obzirom na to da tržište rada i gospodarstvo prolaze radikalne promjene u smislu digitalizacije i nužne potrebe prelaska na zelene i održive gospodarske prakse. Stoga će se svako dodatno usavršavanje i u tim smjerovima zajamčeno isplatiti.